koji jedno carstvo njemu daruje drugarstvo. Njemu je sve lepo. Relax. Special being. Suspects. One of the greatest battles of the time took place in this field. As all great events, that battle was surrounded. Malo nas je, brat. Malo. Imaš li ikog poslat na Hrvate? Ma gdje ovaj znam? Jao, novinara! Lokalnom se bošnjačkom dužnosniku ukazao duh Džemala Bijedića. Pitanje, mi smo muslimani. Bošnjaci su seljaci iz okoline Mostara. Šta ja govorim cijelo vrijeme?